U našem gradu još uvijek je u toku festival Sarajevska zima. Ovoga puta u emisiji Sarajevo Art donosimo vam dvije priče koje smo zabilježili u okviru ovog festivala, a koje su se odvile prošle sedmice. Kroz prvi prilog provešćemo vas 200 godina unazad. Vodimo vas na izložbu Facebook naših baka. Riječ je o izložbi spomenara. A u drugom prilogu uživat ćete u pokretu, tačnije plesnom pokretu. Vodimo vas slikom u Narodno pozorište Sarajevo na baletnu predstavu 5 do 12. Do pojave takozvanih pametnih telefona, sastavni dio u odrastanju djevojčica bili su spomenari. Kružili su od prijatelja do prijateljice koji bi u njih upisivali najljepše stihove u znak sjećanja na zajedničko odrastanje. Pisani spomenari svjedoci su jednog vremena, odrastanja, življenja. Kroz godine mijenjao se njihov izgled, ali i sadržaj. Između njegovih korica, krenuvši od onih koji su pisani prije 100 i više godina, može se iščitavati društveni, politički i vjerski kontekst. Obično su ispisani emotivni stihovi, poruke, lijepile su se slike, djetoline sa 4 lista u želji da ih prati sreća. Kroz njegove stranice se i udvaralo. Svaki je unikatan i predstavlja svojevrsno umjetničko djelo. Supružnici Igor i Željka Novaković već 6 godina sakupljaju spomenare pisane na području bivše Jugoslavije. Sve je počelo sasvim slučajno. Slučajno sam došao na ideju tražeći neke gramofonske ploče na internet oglasu kao među raritetima i među njima se ponudilo kao stari spomenar pun zanimljivih citata i poruka iz 1900. godine. Nije čak bio niti skup u nekoj rangu, recimo 5 maraka i tako. Ja rekao sam ajde da ga kupim baš da vidim što su to pisali naši stari i naše bake i kako sam ga kupio, krenuo sam ga listati i automatski me osvojio duh vremena, te minijature, poruke. I kad sam ga završio, naravno, htio sam vidjeti s drugog područja, možda starije, sve krenuo sam istraživati, skupljati i tako je sama rasla kolekcija isto preko interneta, buvljaci. Sad već na kraju kako idu izložbe nam i poklanjaju ljudi, jer im je drago da će to sačuvati neko i da će ostati, a neće se zagubiti. Eto. Što je naš cilj, sačuvati taj dokument vremena i da budući naraštaj vidi kako je to izgledalo nekad, to je kako izgledao Facebook naših baka. Danas kolekcija spomenara supružnika Novaković broji 350 eksponata. Na Sarajevskoj postavci predstavljeni su spomenari ispisani na području Bosne i Hercegovine i Hrvatske, a premijerno za ovu izložbu donijeli su i najstariji koji datira iz 1814. godine, ispisan na njemačkom jeziku. Uz njega tu je i najstariji iz Bosne i Hercegovine. Zanimljivo je to, znači 100 godina ili 100 i nešto godina kasnije, znači spomenari Sarajeva u Zagrebu, onako osjećate se kad ga čitate pažljivo, izbilja onako, ne znam, 1899. godina, znači vlasnica je recimo Agata i njoj je mama poklonila spomenar znači zato što je bila odlikašica. To je nekad bio jako vrijedan poklon. Veliki izazov samo za vas kada dobijete jedan spomenar u ruke kada ga listate. Joj, veliki, osjećate se onako, ne znam kako bih to rekla, vrati vas u ta neka vremena, pogotovo ti stari, 18., 19., 20., početak 20. stoljeća, ti kad to listate onako se osjećate nekako, ne znam, glupo reći sveto, ali nekako se osjećate da imate uvid u taj neki svijet koji više ne postoji. Ali svjedoči u svakom slučaju u tome da su ljudi oduvijek imali potrebu za tom lijepom riječi, za lijepom izražavanjem, za lijepom uspomenom. I upravo nas je, sami spomenari su nas asocirali da je to bio nekad Facebook. Jer u nekima možete vidjeti, na primjer, sliku ostavila prijateljici i neku poruku. Znači, slično kao danas, ali eto, vidjet ćemo da li će nekad biti muzej Facebooka u budućnosti. Da li ste vi lično svoj spomenar sačuvali? Pa nisam, da, još uvijek ga tražim, možda i negdje se sakrio, ali da, nisam, ali sjećam ga se. Imala sam 2, sjećam ga se, ali eto, možda ga negdje nađem. Svojim izložbama širom Hrvatske privukli su pažnju javnosti, pa im se često desi da im osobe same dođu na izložbu i donesu sa sobom spomenare na poklon.
sa tim izložbama smo postigli to da nam se neki ljudi jave koji bi htjeli sačuvati. Znači koji ga čuvaju, jer ti spomenari sadrže razne tajne i oni se čuvaju u svojim bibliotekama pomno, tako da još imamo neke dužnike, da tako kažem, koji su rekli imam ga, ali još ga neću pokazati javnosti, jer očito da skrivaju lažne tajne iz tog doba. Pojavom digitalizacije i pametnih uređaja spomenari su pali u zaborav. Mlađe generacije danas imaju svoj način izražavanja, ali ne ispisan na stranicama spomenara, već na društvenim mrežama, stoga izložba simbolično nosi naziv Facebook naših baka. Kako bi nam prikazali i unutrašnjost, spomenare će digitalizirati, pa će na izložbama u buduće posjetitelji moći pročitati sve što je u njima zapisano.